Dobrodošli u ovaj videozapis u kojem vam govorimo o kazanju koje se dogodilo 1944. godine. A ukazanje je potreslo Italiju. Naime, sedmogodišnjoj djevojčici ukazala se sveta obitelj. Ostavili su moćne poruke za cijelo čovječanstvo. A te poruke koje ćete čuti neka vam budu na duhovnu izgradnju. Od 13. svibnja do 31. svibnja 1944. dogodila su se 13 ukazanja. I to sedmogodišnjoj djevojčici Adelaidi Roncalli. Ukazanje su pratili fenomen suncu, te na zadnjem ukazanju došli su oko 350 tisuća ljudi. Ukazanje se dogodilo u župi Gaje de Bonate u biskupi Bergamo u sjevernoj Italiji. Sve započelo 13. svibnja 1944. kada je malena djevojčica išla skupljati cvijeće za Gospu. Ugledala je zlatnu točku koja se spušta s neba. Točka je postajala sve veća i približavala se zemlji. Imala oblik prekrasne gospine slike s djetetom Isusom na ruci i svetim Josipom s lijeve strane. Troj ljudi bilo omotano u tri ovalna kruga svjetla i ostali su visjeti u prostoru. Gospa lijepa i veličanstvena imala je bijelu haljinu te plavi ogrtač. Nosila je krunicu i na bosim nogama imala dvije bijele ruže. Tada je rekla: "Ako se ne vratite Bogu, u drugoj polovici 20. stoljeća doći će do krvavog progona crkve, doći će do gladi, požara, mržnje i krvi. Usporedbi s tim, strahote rata iz 1939. neće biti ništa." Lijepa gospa poziva na prestanak grijeha. Naročito upozorava na grijeh nečistoće. Gospa govori kako su ti grijesi zaslužni za odlazak mnogih ljudi u pakao. Te je potrebno se taj grijeh izbjegava. Pozvala je i na bogohuljenje, na prestanak bogohuljenja. Upozorila je na taj grijeh. Pozvala je na prestanak tog grijeha u svim njegovim oblicima. A najteži grijeh spomenula je da je kritiziranje providnosti Božje i mrmljanje na Boga. Poziva na molitvu i pokoru uz žarku i čestu molitvu krunice i razmatranje tajstava. Također je pozorila o dužnostima djece. Pozorila je djecu da moraju biti dobri, poslušni, iskreni, da se moraju moliti te poštivati svoje bližnje. Gospa je rekla: "Djeca moraju surađivati. Moraju biti dobri i surađivati za dobrobit svoje obitelji." Zamolila je gospa djevojčicu da kaže roditeljima da ako vole svoju djecu, moraju činiti mnoge pokore, puno moliti, izbjegavati određene grijehe, te treba pustiti djecu da mole, jer njihova je molitva nevina. Zatražila je molitvu za grešnike, za naročito za tvrdoglave grešnike, koji čine da njeno srce pati. Gospa je rekla: "Puno molite za one ljude koji imaju bolesnu dušu, jer je moj sin umro na križu da ih spasi, a mnogi ne razumiju ove riječi, zbog toga mnogo patim." Povezala je grijehe s ozdravljenjem, rekavši: "Ne činite više grijeha i vaša će djeca biti ozdravljena." Braćo i sestro, kao što vidimo, gospa je rekla predivne rečenice, predivne stvari. Zašto onda kada gospa tako divno i jednostavno kaže, zašto onda i dalje padati? Nije li bolje onda zaista poslušati? Znamo dobro šta znači nečistoća tijela, blud. Mnoge su napasti danas vezane za bludom. I mnogo se danas misli da je sve u redu. Nije li danas u svijetu, nažalost, potpuno normalno spavati prije braka? Ali mi znamo da je to grijeh i da to nije u redu i da to Bog ne želi.
Bog želi čistoću, predbračnu čistoću, čistoću u braku. Neko će misliti puno tražiš, no ne tražim ja, traži Bog. Bog puno traži, jer puno daje, nudi ti vječnost i raj. I ako to usporedimo s Isusovom patnjom na križu, da li zaista Bog puno traži? Moramo se onda pitat. Ma ne. Tijelo se istina bori protiv duha, a duh protiv tijela. Ako padneš u tijelu i ne ispovjedaš, vjeruj mi, gomilaćeš kao kada baciš grudu niz planinu. Što više ide prema dol, sve je veća i veća. Još dok je mala, pa nogom ćeš ju šutnut, zaustavit ćeš, no kad bude veća od tebe, možeš cijelim tijelom u nju, slomit će te. Stoga, ne čekajte da vas grijeh slomi. Ne čekajte da vas grijeh slomi u obliku bolesti, raka crijeva ili tumora ili nečega drugoga, što nećete moći više ni pomoć doktora riješiti. Već sada, prije nego li dođe išta strašno, a vjerujte mi, ne šalje to Bog, to mi sami sebi dozivamo, jer koliko puta je ovo Gospa već rekla, koliko puta se Gospa ukazuje da bi zauzvrat dobila još ružne nadimke, ali ona i dalje dolazi. Nitko na sudnjem danu neće moći reći nisam bio upomenut, upozoren, svi ste bili upozoreni. Koliko puta sam čuo tu istu rečenicu Gospe, pozvala je na čistoću tijela, pozvala je na poslušnost i pozvala je da se prestane psovati sveto ime. Mi znamo, pogotovo hrvatski narod, koliko kod nas se psuje, ne samo Isusa kao ime, nego i njegovu presvetu krv, njegovog oca. I to čak u poštapalici, dok pričamo, normalno ide iz usta, što nije normalno, ali evo, kažem vam, svijet je sve okrenuo naopako. Najsvjetije ime iznosi se u blatu, u govnima. To je strašan grijeh. Dok ja to tako ne kažem, neće netko mući u srce. Mnogi nisu svjesni, pa vi ste hram Boga Svetog. Šta to znači? Duh Sveti vas je stvorio. Bog iz usta Duhom Svetim stavio dah u tebe. Uživio je to tijelo. I ti njega predstavljaš. Hoćemo li zaista predstavljati Isusa Krista? Zamisli da si sad već na sudu i ti gledaš cijeli svoj život i slušaš te riječi, a stoji pred tobom Isus i Gospa, ne bi li umro od srama, ne bi li se crvenio i vrištao na sebe, govorio, pa daj čovječe, već prestan jednom, pa šta te snašlo? Stoga, budimo iskreni sami sa sobom. Mi od Boga tražimo dobar život na zemlji, ugodan, lagodan život, nikakve križeve, raj, a šta nudimo za uzvrat? Za uzvrat nudimo blud i psovanje. Je li to normalno? Je li to normalan odnos? Da tebe neko stalo psuje i griješi od tebe i griješi o stvarima koje su mu ti darovao, bi li ga ti primio u svoju kuću do vijeka? Ja mislim da ne bi. Da te stalo psuje, vrijeđa, da otvoreno te mrzi na taj način, ne bi ga primio. Budimo iskreni. Pa ne bi primio vjerojatno ni čovjeka koji te voli, a kamoli nekog ko te psuje i mrzi. A mi onda očekujemo od Boga da nas u svoju vječnu domovinu prihvati take kake jesmo. Braćo i sestro, ne ide. Ne tupim ja vama nešto od svoje doktrine. Ja vam samo govorim šta vam Isus govori kroz 100.000 svjedoka kojima se ukazao. Poslušajte ovu Gospinu poruku. Nije rekla uči cijeli život kemiju pa mi na kraju dođe na ispit. Ta rekla ti je tri jednostavne stvari. Čuvaj svoje tijelo od bluda. Nemojte raditi bludne stvari, ni nasamo, ni u dvoje, a danas, Bože oprosti, i u više što rade u grupama. Rekla je, čuvaj svoj jezik, čuvaj šta izlazi iz tebe. Ne misli se samo na psovke, nego upravo ovo što se kuka protiv Božje providnosti. Mi odemo na misiju i onda kažemo, pa nemam ja para za to. Mi odemo na misiju i kukamo sve preskupo. Vidite, mi mrmljamo i kukamo protiv Boga, jer ti onda kažeš, Bože, pa ti me nećeš dati. Ali mi smo sami krivi jer danas svijet ima preveliki tjelesne i materijalne želje. Hoćeš Ferrarija, a vjeruj mi, ma i Fićo i Peglica jednako će te odvesti od A do B mjesta. No do čeg je? Mnogi misle moram se pokazat, moram biti baja, moram biti Bog. Ali ne moraš. Daj sjeti se više da si samo čovjek. Braćo i sestro, ovo vam sve govorim poniznim glasom i ispričavam se od sveg srca ako sam ikog uvrijedio. Ali koliko je došlo proroka i ovako vas opominjalo kroz čitav život, šta su napravili tim prorocima, a mislim dobro da znate. Jednom za drugom skidali su im glave.
ni najmanje ne pretjerujem. Daleko gore još bilo. Oni kojima su to radili još su imali sreće. Evo, ne želim nikog zaplašiti, ne želim širiti negativu, ali želim vas opominjati bratski, savjetovati, da hajdemo ako možemo taj jezik ukrotit i već jednom govorit ma da će mi Bog, ma Bog me voli. Živje tu Bibliju, što Isus rekao, i ptice i ljiljani su zbrinuti. Pa gdje nećeš ti biti zbrinut? Samo vjeruj mu. Ali vjeru ćeš pokazati na način da nećeš kukati ni u mislima, ni u srcu, ni u društvu. Želim i danas pred vas, kao i Gospa, staviti ove jednostavne rečenice. Nemoj griješiti protiv tijela, nemoj griješiti jezikom, nemoj griješiti ni mislima, ni očima. Čuvaj se, a čuvat ćeš se jednostavno kad dođe kušnja, zamisli bijeli svjetleći križ, gledaj na taj križ i reci Isuse pomozi mi, Isuse ne mogu sam. Ta nećemo to sami pobijediti. Da je to tako lako, već bi odavno sveci hodali zemljom i svi bi bili skupa ovdje s Isusom i Gospom i ateizam, sotonizam bi nesto. Naravno, teško je. No teško smo mi to učinili, ne Bog. Mi smo to zakomplicirali. Isus je to sve olakšao. Olakšao na način da je rekao, želim te u raju, evo ti par stvari, molim te čini to. Stoga ne odbaci to što treba činiti. Vjeruj da ti je danas Duh Sveti govorio kroz obična čovjeka, kroz čovjeka koji ti želi samo jednu stvar, ma da uđeš u raj. Da uđeš u raj, brato i sestro. Nemojmo gledati šta drugi imaju, šta mi nemamo. Zahvaljujemo na onom što već sad imamo i onda Bog na to još može nadodat i može nam dat toliko mnogo blagoslova. Čovjek koji je zdrav kuka na drugog jer vidi šta on ima, a taj isti čovjek kuka na njega na ono šta on nema. To je začarani krug, to nama ne treba. Evo, ako nisi ništa drugo zapamtio, danas sjedni ili na koljene i samo reci Isuse, hvala ti za sve što imam, hvala ti što ćeš mi čuvati od ogovaranja, od kukanja, od bluda i od psovke. Evo, i već sada, kad to činiš, samo te male stvari, a opet toliko velike, ti se mijenjaš nabolje. I ti ćeš se približiti Isusu. I da, bit će teško, slušat ćeš u društvu svašta. Na TV-u vidio si sam, gotovo da ne možeš pobjeći od bludnih pogleda. Ali onda ćeš s vremenom maknut se od prijatelja, dobit ćeš nove. Maknut se od TV-a, naćeš drugi sadržaj koji ti više godi i ti ćeš se obraziti u biće svjetla i stati pred Boga i Bog će reći, dijete moje, činio si dobro. Neka vam dragi Bog u tomu svemu pomogne. Nisam ovo rekao kao zapovjed naredbe, nego kao bratski savjet, jer ti imaš slobodnu volju da činiš kako želiš, ali tvoja slobodna volja će odabrati hoće li u raj ili u pakao. Kažem ti, biraj raj, daleko je lakše živjeti na zemlju i uživat ćeš na nebu. Ovo su kao uvijek bili savjeti, molite se Duhu Svetom za vodstvo i sve odluke koje radite u životu. Boži Gospin blagoslov vam svim srcem želim, sada i u vječnosti. Budimo dakle Božja djeca i ljubimo Boga svoga, sad i zauvijek. Amen. Ako vam se sviđaju epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Od srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala. Neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a za gor Gospe prati do vijeka. Amen. It's time.